I pozdrav, da ćem da vam pokažem jednu stvar, a to je da vam pokažem moj kompjuter. Da, znači, evo kao što vidite, ovo je tastatura, gdje mešao, na primjer, kad igram Minecraft. Znači, ne se rupali, ne sad ga pamtim preko fona. Ovdje je joystick kad igram PS bratom sam. Dobro, ne može sam. Ovdje je kamera, jest da nema mikrofon, ali ima, vidite, ovdje malo, to mi je mikrofon. Kamera je ne, nema veze, ovo je ekran, vidite kako da sijak. A najvažnija stvar je zadnja, ali da se nisu došli do tebe. Ovdje imamo dva zvučnika, crni beli i tam crni beli. Sad idemo do najvažnije stvar, a to je kompjuter. Znači evo, kompjuter je znači ekstra. Evo, ovdje se pali, malo je mračno. Ovdje vam se priključu USB što već hoćete. Ovdje vadite CD. A sad vidite, ja nemam interneta, ali ja imam router. Sad ću ti izvodim da vam pokažem. Evo ga, to je taj router. Znači, ja se njega priključujem, ovdje se ne može priključiti. Da, ne može. Njega inače priključujem ovdje. Eto, bilo to za internet. Imam ovdje sve kabel, tastatura, nema ovdje miš, imam drugi miš koji se tu priključujem. To je tastatura, to sam već rekao. Evo te kamera. Da. I nju sam kupio naravno i slušalce i sve to. Ovdje je stojica. Ne znam što kazao nije u tour. Ok, i ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, like, share, sub, komentar, vidimo se.